We are live. Welcome, everybody. Feels Evo nas uživo. Dobar dan svima. Dobrodošli. Zaista nam je drago za ovaj daily update webinar. Već neko vrijeme nemamo mjesečne pozive, ali imamo sada fantastične vijesti. Neka pitanja na koja smo dobili, na koje želimo dati odgovor, tako da nam je zaista drago da vam možemo sve ovo prezentirati. Pozdrav Ilija, pozdrav Eduard. Evo, vidjet ćemo se skoro u Tokiju i Budimpešti. Evo, ja ću biti sutra s tobom, ovdje je sutra, da, naravno. Da, biti ćemo zajedno na letu diljem kontinenta i razgovarati o našim eventu u Las Vegasu na kojem ćemo objaviti, najaviti naš sljedeći projekt. Trenutno je to pod NDA ugovorom, dakle ugovoru o tajnosti informacija, ali ono što vam mogu reći je da se radi zaista važnom eventu o važnom projektu koji će biti koji će pokrenuti čitavu jednu novu industriju, čitav jedan novi val. Želim vas sve pozvati da u kolovozu 17.8. dođete u Las Vegas na naš event. Ilija, Eduard, pozdrav. Da. S nama je također i gospodin Savicki. Drago mi je da vas vidim. Pozdrav svima. Sve u redu. Evo, i od vas očekujemo nove informacije. Evo, sad ćemo vidjeti PowerPoint da ga podignem. All right, I'm going to turn my video off, guys. Well, let me keep it on. If my computer starts lagging, then I'll turn it off. So, welcome to our call today. Evo, dobrodošli na ovaj webinar. Ajmo se da krenuti sa svim najavama koje imamo za vas. Počnimo sa našim najvećim eventom, a to je Limitless Las Vegas event, naš sljedeći projekt koji će se održati, će se najava održati u Las Vegasu i vidjet ćete koliko će biti disruptivan za cijelu našu industriju. Ono što lansiramo i ono što ćemo najaviti 17. kolovoza je najveća promjena, najveća razvoj u našoj industriji. Ono što smo učinili do sada je zaista fantastično, ali ono što ćemo tek učiniti biti će zaista ogromna promjena za čitav sektor. Ovo će sve podići na neku drugu razinu. Naš tim za razvoj koji trenutačno dovršava njihov vlastiti blockchain na dvostrukoj multi-chain platformi dizajnirano isključivo za našu industriju, dakle specifično za nas. Sve ono što su govorili da je to nemoguće učiniti, da moramo provesti sve kroz smart ugovore. To je nikad nije učinjeno do sada u povijesti blockchain, ali ono što ćemo lansirati u sljedećem periodu biti će zaista velika promjena za cijelu industriju. Budućnost ove industrije, budućnost peer-to-peer industrije je blockchain tehnologija, je genealogija, se ne može mijenjati. Kompenzacijski plan koji obećava velike zarade svakoga puta i redovito. Mi smo zaista na čelu tog pokreta. A ono što ćemo vidjeti u Las Vegasu, jedino što ću vam reći je da ćemo zaista iskovati nešto novo. I biti ćemo pioniri novog velikog svjetskog pokreta. Evo, ajmo se sad zaustaviti na trenutak, zato što je event u Las Vegasu najveći koji smo ikad održali. Jako puno ulažemo u pripreme ovog projekta i eventa.
biti će profesionalan, vrlo dobro strukturiran, moćan i sigurno ga ne želite propustiti. Gospodin dr. Erik Neputić će biti s nama, jedan od naših gostiju, govornika, i vidjet ćete što radimo sljedeće, s kojim partnerima i što će se sve dogoditi. I to će biti zaista poslije razglašeno u čitavoj industriji referral marketinga. Evo, ja sam zaista napaljena na sve ovo. Znam, uzbudljivo je, i ja isto jedva čekam eventu Las Vegasu, ali istovremeno jedva čekam i sljedeći event koji nas čeka, koji se je zakazan za nekoliko dana. A nakon toga Tokio, dva tjedna kasnije, nakon toga Budimpešta. Dakle, imamo zaista vrlo krcat plan. Upravo sam se vratio iz Dubaja. Ovdje ćemo pokrenuti i hedge fund. Evo, ne želimo ni to zaboraviti navesti. Da, biti će moćno zato što će to biti jedinstven integrirani sustav i svi oni koji su ovdje biti će registrirani za naš sljedeći projekt, za sve ono što budemo činili u budućnosti. Imat ćete vaš wallet i sve će biti na sučelju i ljudi će moći sudjelovati, moći će se pridružiti različitim tijerima, moći će se pridružiti poligonu, mogu odabrati što god žele. Dakle, biti će to zaista moćan ekosistem. Radili smo na tome da napravimo vlastitu unutarnju blockchain platformu, ali kako bi mogli doći do mase ljudi, za sve one koji nisu u kriptovalutama, moramo osigurati da imamo jednostavan, najjednostavniji mogući način da to predstavimo ljudima, kako bi se ljudi odmah mogli priključiti, razumjeti i biti dio ovog našeg projekta. Biti će to zaista moćno. Je, zaista je moćno. Žao mi je što ne mogu sad u subotu biti s vama, zato što moram riješiti svoju vizu, ali siguran sam da ću u kolovozu biti s vama u Las Vegasu. Ali kada govorimo o Las Vegasu, čini mi se da nas je sve pripremalo na ovo. Dakle, ne samo da ćemo imati super disruptivan proizvod, nego će to biti super uzbudljivo. Evo, direktno od naših lidera ćemo čuti o čemu se radi, ali kao što si sam rekao, sa tehnološkog aspekta, sve ono što smo pripremili, ono što nitko još nije do sad napravio, nitko još to nije vidio sa tehničkog aspekta, i fantastično je, kao što si ti spomenuo, da smo mogli stvoriti nešto za oni koji su poznaju već MetaMask, Polygon, Tron. Dakle, mogu odabrati blockchain koji žele i mogu na tim blockchainima raditi. Dakle, imamo blockchain software za sve naše projekte. Ne samo za jedan projekt. Ovo je zapravo ostvarenje sna sa tehnološkog aspekta. I zbog toga sam zaista uzbudljiv. Alex i njihov tim obećali su da će sve to biti pripremljeno do kolovoza kad budemo lansirali naš novi projekt. Dakle, govorimo samo o 2-3 mjeseca, rade na tome već neko vrijeme i već testiraju software. Imamo još samo 2-3 mjeseca, nakon toga imamo tu veliku najavu i prezentaciju. I jako mi je lijepo vidjeti da je cijeli tim toliko uzbuđen zbog toga. I Alex također, što ćemo imati naš vlastiti blockchain za sve ovo. Da, upravo tako. Nevjerojatno. Nemamo to niti na slajdovima, ali možete otići na limitless2024.com i registrirajte se. Ovo će biti zaista ogroman event. Nemojte ga propustiti. Because
to što ćemo najaviti na ovom projektu nikad nije bilo u našim prethodnim projektima. Ovo se radi o digitalno-ekscentričnom projektu. Sada smo dokazali svijetu da smo vođe koji će lansirati nešto potpuno drugačije. I govorim svima u ovoj industriji, svima onima koji su do sada sudjelovali na našim projektima, ovo je trenutak kada ćemo ponovo oformiti cijelu novu industriju. Osigurajte si svoje mjesto, registrirajte se na limitless2024.com i evo, sad ćemo još jednom ponoviti, radi se o 17.8. 17. kolovo za 17. august 2024. Prije nego dam riječ našem odvjetniku, evo sad ću vam samo najaviti da smo već napravili puno više od onog što je bilo planirano što se tiče dobivanja licenci za fond i za licence brokera. Ovo će nam omogućiti da radimo, da surađujemo na puno većem kapacitetu i s tranzicijom prema službenom modelu fondova. Evo, drago nam je da je naš odvjetnik danas ovdje s nama, Daniel, jer nitko ne može podijeliti ove informacije bolje od njega. Tako je, hvala. A bunch of really good stuff about da, you. Malo si se zamrznuo, Jeremy, ali evo, glavno je da se glas čuje. Hvala za ovaj uvod. Uvijek mi je drago biti ovdje i podijeliti s vama dobre vijesti. Posljednja novosti koju imamo za vas je da se nalazimo u završnoj fazi, što znači da prošli put kad smo imali update, naša je prijava bila na pred usvajanjem u odjelu za usklađivanje. Završili smo taj dio i sad se naša prijava premjestila u odjel regulatornog tijela. To je dakle završni dio prije nego dobijemo pečat na papiru da smo dobili licencu. Teško je naravno reći koliko će nam vremena za to biti potrebno, jer regulatorno tijelo može imati i dodatna pitanja, ali Ilija zna koliko je ovo bio dugačak put. Ovo je zadnjih 100 metara našeg putovanja. Iako bude nekih dodatnih pitanja, mi smo tu na raspolaganju, imamo odgovore na njih, naš tim radi na tome. I kao što je Jeremy rekao, pripremamo sve ono što je potrebno, već je spremno kako bi... Ne želim ništa reći, ništa što se tiče rokova, ali govorili smo o septembru, o rujnu. Evo, nadam se da će... Ja sam siguran da će to biti puno ranije. Nemamo... Ako ne budu imali nikakvih specifičnih pitanja, ja vjerujem da će biti puno ranije. Imam ja jedno pitanje. Nismo odavali nikakve informacije. Da li možemo znati o kojoj se vrsti licence radi? Dakle, to su pitanja koje često dobivamo od naših ljudi zajednice. Kako će nam ta licenca poslužiti u budućnosti? Radi se o multiservisnoj licenci, ali u našem slučaju koristit ćemo je za naše glavne usluge, a to je za usluge brokera. Dakle, za trading, za različite brokere. Odlučili smo tako da nam treba naš vlastiti broker za provedbu i da ćemo na taj način imati najbolje rezultate na tržištu. A druga licenca je za upravljanje financijama. Možemo reći da se govori o licenci za asset menadžera. Dakle,
možemo zaposliti, možemo raditi sa investitorima, sa preprodavateljima. Dakle, da. Uglavnom, licence za trading, za brokera i za upravljanje fondovima. I to je vrlo bitna stavka da možemo početi sa podizanjem iznosa i vratiti se na početak prije nego je ovaj propust došao. Da, tako je, to je kombinacija svega. To puno bolje objašnjava. U svakom slučaju, u ovom trenutku, to što je važno za ovaj projekt, koristit ćemo mnoge projekte, jer to će nam omogućiti da podijelimo i udjele i bondove. Dakle, to je jedan način za investiciju i u stvari je važno reći da će to biti potpuno revidirano, pod potpunom revizijom. Dakle, to tijelo će barem jednom godišnje tražiti od nas različite vrste revizija, tehničkih revizija, revizije performanse, financijske revizije i sve to će biti nam dostupno nama kao zajednici. To je odlično. Da, odlično. To su stvarno odlične vijesti. Da, evo, to je stvarno odlično. To otvara vrata, potpuno su otvorene vrata i radit ćemo neke velike najave. Nećemo ih dati danas, ali u svakom slučaju znajte da dolaze nam odlične stvari, ljudi. Jeremy, stvarno je bilo stvarno je uzbudljivo biti u zadnjem dijelu, ovom na zadnjem koraku, jer stvarno evo guramo sve i radimo na ovome već dugo, pa stvarno na dnevnoj bazi. I onda Danilo, evo, i čak i prije samog ovog poziva uspjeli smo već neki dio odraditi, pa evo stvarno su ovo divne vijesti. Da, evo, samo da možemo bolje spavati noću kada to sve obavimo. Da, ovo su stvarno odlične vijesti. I vidjet ćemo, dakle, i kako će to biti. Dakle, sada sve nije u našim stvarima, u našim rukama, vidjet ćemo za mjesec, dva, ali u svakom slučaju imat ćemo potpuno nove licence. Ne samo primjenu licencije, već dok smo u ovom stadiju prije odobrenja, ne smijemo previše ulaziti u diskusije s regulatornim tijelom. Dakle, sve ono što imamo, dakle, sve one kutevi koje imamo, moramo ih zaokružiti i kada to primjenjujemo, moramo znati da neka mala pitanja se mogu postavljati, zato jer to je novo poduzeće, naravno, i naravno da žele znati tko stoji iza toga i tako dalje, ali što se tiče operativnog dijela i dokumentacije, sve je već dva puta, tri puta i četiri puta provjereno, tako da tu ne bi trebalo biti nikakvih pitanja. Dakle, krenuli smo ovaj proces prije više od godinu dana, Daniel. Da, da. Pokušavam se sjetiti datuma, ali znam da kada smo prvi put govorili o tome, bilo je prije otprilike više od godinu dana. Godinu i pol, ako se ne varam, zar ne? Da, rekao bih da ideja je čak i starija od toga. Da, ideja, ali kada smo u stvari jer kada smo krenuli u jednom smjeru, onda smo promijenili malo i posljednjih pola godine, 6 mjeseci, rekli smo ok, moramo sada praviti konačne izmjene zbog tih brokerskih stvari i onda smo dodali još tu jednu tajan sloj licenciranja, to je jedan viši level, ali da, evo. U svakom slučaju uzbudljivo je i čekamo još bolje vijesti nego što sada imamo. Hvala Daniel. Hvala Daniel. Evo, cijenimo ovo. A sada otvorimo ponovno PowerPoint i nastavimo sa još dobrih vijesti. So,
I dakle sad što se tiče Daisy AI razvoja, evo pročitat ću vam ovo tu sa ekrana, dakle pratimo performanse Endotecha i čekamo da vidimo da konzistentno dostiže očekivane rezultate. Napredak je pozitivan sve u svemu, vidjeli smo odlične performanse i od Dubaja, od eventa u Dubaju, pazimo u stvari na dugoročne rezultate i kada sve bude kompletirano, doktorica Ana, kada bude, ona vjeruje da je sve u redu, razgovarali smo s njom i ona će nam se pridružiti na jednom globalnom pozivu da pregledamo rezultate prije nego što prikažemo rezultate svijetu i prije nego što implementiramo to u naš najnoviji AI, odnosno u Daisy Fund. Evo, dajem ti riječ, Eduard, da vidiš ti malo, da ti kažeš svoju mišljenje o tome. Da, evo, hvala. Kao što znate, govorio sam sa doktoricom Anom. Uvijek govorimo, naravno uvijek smo u kontaktu, ali prije nekoliko dana smo razgovarali, razgovarali smo o rezultatima i o razvojima. To su bile neke stvari koje nismo očekivali, gdje nismo očekivali stvari toliki napredak, a imamo i neke odgode na kripto u prošlom mjesecu. Nije baš bio onakav kako smo očekivali. Pa evo, ona točno zna što se događa. I razmišljali smo čak i o tome da ju uključimo u ovaj poziv, ali onda smo odlučili da ćemo ipak pričekati dok ne bude 100% gotovo. A to je isto dobro i za Endotech i za nas, da budemo potpuno licencirani. Dakle, kada dobijemo licencu, onda će nam se doktorica Ana pridružiti i to će stvoriti bolju viziju Endotecha. Jer Endotech je takav da sada radimo samo ako je to fond, onda je to licencirani fond, a ne crowdfunding, jer moramo biti kompletni. Pa evo, sve je u redu. Podijelila je sa mnom jednu stvar, nešto stvarno dobro, ne želim sada to govoriti, ali nešto stvarno odlično. Jedno što je, jedna stvar koja je stvarno važna za razvoj. Ok, podijelimo onda to s ljudima kada bude još bolje. Pa evo, stvarno dobro. I, evo, recimo da idemo samo u dobrom pravcu. Da, da, tako je, odlično. Još jedna stvar koju želim samo spomenuti ovdje, Eduard, ili ja, našoj cijeloj zajednici. Ovo je stvarno snažno. Evo, mi smo pri kraju. Kada pogledamo karakter, ne samo Eduard, odnosno likove Eduarda linije Ilije i mene, nego kada pogledamo sve one koji su ostavili svoj trag u ovoj zajednici. Mi nismo oni koji su započeli, nego smo i oni koji će to dovršiti. Jer oni koji započinju, njih je stvarno puno. I svi započinju. Započinjanje je najjednostavnija stvar na svijetu u većini slučajeva. Pogotovo u današnjem svijetu marketinga, gdje ne moramo imati nešto stvarno da bismo započeli. Moramo samo imati ljude i vidimo te čudne stvari koje nam se događaju, koje se pojavljuju, svi ti nekakvi projekti. Ali što je drugačije kod Daisy? Nije to samo što je nešto drugačije, drugačiji model, potpuno drugačiji od svega što smo ikad vidjeli, ali činjenica da je realno, da je stvarno, da svaka odluka koju donosimo, donosimo ju zato jer je stvarna. Ne savršena, ne bez izazova, ali je stvorena na autentičnosti, stvorena je na transparentnosti, stvorena je, izgrađena je na nečemu što je stvarno. I upravo zbog toga je Daisy drugačije od svih drugih. Ne samo naše performanse, ne naši pametni ugovori, ne zato jer smo povezani na blockchain, već zato jer smo stvarni. Mi smo se predali nečemu i to pratimo. I čak i kada stvari ne idu onako kako smo mislili, vjerovali da će ići, mi smo vrsta zajednice koja shvaća da sve vodi ka nečem još boljem. Dakle, čak i oni izazovi s kojima smo se suočavali omogućili su nam da rastemo, da radimo razlike, omogućili su nam da se razvijamo. I želim pozvati svaku osobu koja nas sluša danas ovdje, jer to se ne događa sa troje ljudi. To se ne događa kada imamo samo pacesetere, lidere i goals.
Dakle, to se događa kada imamo cijelu zajednicu koja kaže mi smo dio jedne tkanine, jednog tkiva tog pokreta. I dakle, ovaj cijeli pokret je taj koji dovršava svoje zadatke, koji raste, gradi i gradi i ne odustaje. I raste u nešto i stvara se nešto masivno. Dakle, svaki član naše zajednice mora biti takav da ima isti način razmišljanja. To je dugoročno. Dakle, ono što mi stvaramo ovdje, mi pokrećemo u Las Vegasu, mi rastemo kao zajednica. Mi smo oni koji dovršavaju naše stvari, naše zadatke. Dakle, mi koji kada obećamo nešto, održimo ta obećanja u očekivanom razdoblju, u očekivanom okviru. Dakle, imamo tu predanost koja je nevjerojatna. Mi osnivači, mi lideri, kako bismo dovršili što smo započeli, kako bismo ostvarili naša obećanja. I to je ono na čemu se temelji sve ono što mi radimo. I zbog toga smo mi sada limitless, bez granica. Jer to je to što smo mi. Mi nismo samo oni koji započinju, mi smo oni koji dovršavaju. Edward Ilija, znam da to ima smisla za vas i vjerujem da govorim u ime svih nas troje. Da, definitivno, tako je. Da, da ima i smisla, ima povezano i sa posljednjim slajdom ove prezentacije koju ćemo danas prikazati. Dakle, da, 100%, definitivno. Dakle, to je ono što smo govorili na zadnjem pozivu. Dakle, prikazuje da smo mi jednostavno zajednica. Imamo potporu zajednice i razumijevanje. I to je fenomenalno. Odlično. Kada smo pokrenuli ovaj projekt od prvog dana, Eduard, u Las Vegasu, i odlično je to što ćemo opet ići u Las Vegas i što ćemo opet imati tu priliku. Dakle, od tog trenutka, od našeg prvog razgovora, jednostavno govorili smo o tome da imamo mogućnost da budemo prvi u digitalnom svijetu koji će to napraviti na pravi način, koji će napraviti nešto realno, koji će to donijeti na tržište. I uvijek se govorilo o izvršavanju i dovršavanju vizije. Dakle, ne samo početku vizije, već dovršavanju vizije. Dakle, to je naša predanost vama kao zajednici i to je ono što smo mi se predali zajednici. Vi ste dio ovog pokreta i dovršit ćemo sve što smo započeli, uključujući AI, razvoj, Daisy-a. I zato evo idemo sada kroz ovaj slajd. Evo, Builders je Chivas. Evo, sad ćemo vidjeti tu još dva slajda vezana za Builders i Achievers. I onda, evo, dajem tebi, Eduarde, riječ da ti govoriš o tome. Da, evo, ovo su rezultati iz travnja. To je naš prvi pul koji smo započeli. I htio sam samo napomenuti da smo krenuli 1. travnja sa 17.972.452 dolara, a na kraju smo imali 19.634.904 dolara. Dakle, vidite da imamo profit od 1.662.451,88 centi, a zatim možete vidjeti i u stvari obračun kako je to sve funkcioniralo. Dakle, imamo Daisy fees, dakle, pristojba ovih 15%, to je 83.122, to je dakle, ono što se oduzme prije nego idu Achievers i Builders, dakle, to je tih 15% koje mi uzimamo, koje odmah oduzimamo, tih 15%. Zatim imamo dakle, ostale pristojbe, osim kripto, jer moramo prikupljati sve druge fondove i onda to pretvaramo u fiat i fiat u kripto. Dakle, evo ovdje vidimo 33.560. I onda vidimo Achieverse i Builderem, dakle, to je 35% za svakoga. Vidite ovdje cifru koju smo isplatili. Dakle, 538.946,12 centi. koji su podijeljeni na 889 udjela u Achieverima i 7.677 udjela u Builderima. I
Vidite da se tu radi o 230.976, kada imamo razliku tih kod tog profita, ovaj profit compound, dakle to je 236.000 i tu je razlika, dakle, jer nije puno, ali u svakom slučaju tu je ono gdje uzimamo profit, 1.662.451, dakle oduzimamo 15% za compound, a onda nakon toga to se dijeli, dakle upravo zbog toga imamo manje one daisy fees. I nas troje, s obzirom da smo mi to započeli s našim fondom, što mi radimo s tim fondovima, mi ih u stvari zadržavamo, uzimamo te fondove i stavljamo ih nazad u trgovanje i to je ono, dakle, u stvari od kuda dolazi, o tom ćemo govoriti i o upliftu. U svakom slučaju, to su te pristojbe koje mi uzimamo, trgujemo i nastavljamo i koristimo ih za različite promocije, pulove. I još jedna stvar koju sam htio spomenuti, ovo je posljednji mjesec će biti isplaćen achieverima. I to će se nastaviti još godinu dana, ali imat ćemo i 6.538.214 dolara koji će biti u breakage-u i oni će biti isplaćeni i podijeljeni između Paysetter Gold i Leaders. Dakle, to je prilično velik broj, ako to pogledate, dakle, tu imamo 7000 i nešto po udjelu u leadershipu, dakle, neki imaju 4 do 5 udjela, neki imaju 1 ili 2, 3, sasvim sve jedno. U svakom slučaju, uvijek će biti tih 7000 i nešto isplaćeno po svakom udjelu. Neće se isplatiti 31. svibnja, jer dakle, 31. svibnja je konačni obračun. Dakle, u lipnju ćemo, u prvom tjednu lipnja ćemo imati posljednju isplatu za achievere u ovom poolu, a zatim nakon toga, kako biste prenijeli ovo u paysetterem i liderem, moramo kompletirati ono što radimo na našem blockchainu, dakle treba će nam još nekoliko tjedana, 2 ili 3 tjedna, vjerojatno još jedno 3 tjedna. I također želim reći i za ožujak, za isplatu ožujku, evo možete vidjeti ovdje dolje u desnom kutu, a će 492.045 dolara, a u travnju je 538.000. Dakle, razlog zašto vam to pokazujemo, ne možemo. U svakom slučaju, ovo tu su ažuriranja. I možda je bilo dobro da si slikate ovaj zaslon pa da zapamtite što se događa. A ovo je Forex finalna akcija, finale promo. Evo, zaista smo uzbuđeni što možemo evo nastaviti sa ovim. Forex je napravio neke pozitivne promjene kako bi mogli provesti ovu promociju, ovu akciju. Dakle, imamo ovdje dvije za koje su se naši članovi morali kvalificirati u Dubaju na našem eventu. Dakle, imamo 6.190.720,06. To je početni trading iznos. A na kraju mjeseca taj iznos je iznosio 6.794.315,27 sa profitom od 603.595,21. Ovdje vidimo da je trading desk naknada od 5% iznosila 30.179, što je puno veća od daisy naknade koja je i ostaće tako niža. Dakle, sve ovisi o trading rezultatima. Zatim imamo naknadu za konverziju sa kriptovalute u fiat valutu i fiat u kripto, koja je za
travanj za arčivele bile 195.678 dijelova, isto tako za bildere 35%, tu negdje. Dakle, isti iznos je i za bildere i za arčivere, što za bildere znači 25.885 dijelova dionica. Dakle, za treći i četvrti mjesec vidimo razliku da su arčiveri dobili isplatu 169.488 i imamo neku malu razliku između jednih i drugih. Da, to je to. Još nešto što moram spomenuti je kada builderi u regionalnim poolovima budu završili tijekom jedne godine, sav fond koji će biti preostali biti će premješten u ovaj pool i onda će taj pool porasti. On će porasti u lidere. Yeah. Uglavnom, eto, tako, toliko. It's very good that you explained because we have... Zaista je dobro da si sve ovo objasnio, zato što su nas mnogi pitali, s obzirom da u back office-u nemamo tako dobro razjašnjenu tablice. Zaista ovo je bilo dobar način da sve to objasnimo, da ljudi mogu napraviti screenshotove, da si mogu sačuvati ove podatke. Jer ta pitanja nam ljudi iz zajednice postavljaju. Zapravo, ovo je potpuno drugačiji način tradinga. Također imamo još jednog brokera koji radi za Forex. Ovo je manji iznos i kod manjih iznosa lakše je dobiti veći profit, lakše je zaraditi više u ovom poolu nego u nekom drugu. Oni koji si sačuvaju ovaj screenshot, možete iskalkulirati profit. Mislim da je ovdje 9, nešto posto. Gotovo 10% profita mjesečno kod ovog. Za one drugi je bilo nešto manje, ali ovi ovdje planovi imaju puno veći profit od našeg cjelokupnog fonda, što je normalno. I usput, u novom back office-u moći ćemo pokazati puno, dati puno više informacija, imat ćemo poolove, imat ćemo druge akcije, sve ono što budemo imali u planu, tamo ćemo najaviti. Možemo ići na sljedeću stranicu, na sljedeći slajd. Odlično. Za sve oni koji su žele izaći, koji su zatražili izlaz iz ovog programa, ono što je potrebno ćemo sve pripremiti za vas, za one koji su zatražili izlaz iz programa, imat ćemo i isplate, to je nova funkcija. Treba ćemo otprilike 3 tjedna da sve to dovršimo i trudimo se da to bude napravljeno čim je prije moguće. Naš tim je rekao da nam u najgorem slučaju da će nam trebati 3 mjeseca. Kad nam bude taj softver gotovo, onda ćemo imati exit wallet u live tradingu, tako da ćemo nas narednih nekoliko tjedana i pripremiti najavu toga. Uklonit ćemo exit wallet fundove iz tradinga u živo. That option is live now. We'll keep that option available for a couple of days when we make the announcement. Članovi imaju opciju da ponište njihov svoj zahtjev za izlaz. Dakle, možete... I believe it's under the same section that you would make your withdrawals.
And there's a link there where you can cancel that request if that is something that you want to do. So exits are in dakle, process. Izlaz je, odnosno exit je ono u procesu da nastavimo radi na slajdovima, KYC i kompromitirani voleti. Dakle, tim sada update-a nove adrese, u nove pametne uređaje i pametne ugovore, dakle, kad smo uspjeli popraviti sve one situacije kod neko imaju kompromitirane wallete, trebaju nam ponovni ugovori, pametni. Evo, to je važno razumjeti. Dakle, to je nešto što nećemo raditi ponovno, to je nešto što smo učinili, zato jer ovdje možete vidjeti koliko je ljudi tu bilo uključeno. Ovo je tu proces će se kompletirati u istom vremenskom okviru, dakle do 3 tjedna prije nego što se te promjene dogode. 1200 je se prijavilo za kompromitirane wallete, 620 je prošlo KYC, 506 je prošlo video verifikaciju i 90% je dobilo nove wallete. Dakle, ako idete kroz ovaj proces ili netko iz vašeg tima je prošao kroz ovaj proces, ako su završili svoju video verifikaciju, to je otprilike da se 10% oni koji nisu dobili nove wallete, pa evo, recite tim pojedincima da se njihovi walleti mogu updateati i neće imati više nikakve odgode, proces je dovršen, pa evo, hvala svima koji su bili pozitivni u ovom procesu i većina je bila vrlo pozitivna, radili su na video verifikaciji, na svemu, pa evo hvala vam na tome, to je održalo naš tim na životu, jer nažalost bilo je i ljudi koji su bili negativni, koji su bili agresivni i evo iskreno govoreći, to je bilo prilično frustrirajuće za nas, jer to smo radili u stvari kao uslugu, ali više od 90% vas bili ste odlični, bili ste prekrasni, imali, zadržali ste energiju. Za Caroline i Helenu koje su radile na tome i evo, zbog vas one su shvatile da svoje vrijeme nude upravo vama i bilo mi je drago zbog toga, pa evo, predani ste procesu i to je to, sada je to službeno i svi ti update-i su uspjeli, ali evo, Ilija, što se tiče ovog slajda, dajem sada tebi riječ. I kao što znate, ili rekao si već ranije, ali kada govorimo o tome da mi dovršavamo stvari, da uvijek radimo prave stvari, mislim da si govorio o ovom slajdu. Da, tako je. Imamo projekt koji nam je donesen sa Daisy tokenom, je sada Uplift. Vjerovali smo to, bili smo uzbuđeni zbog tog projekta, imali smo uspješno, dakle, uspješno prikupljenih 40.963.609 USDT-a i platforma je još tamo, tim je još uvijek tamo, još uvijek imao veliku viziju za svih nas, o tome ćemo govoriti na jednom drugom pozivu, ali u svakom slučaju odmah smo shvatili da moramo napraviti što god možemo kako bismo ovo napravili kako treba. I upravo zbog toga moramo uzeti profite koji se generiraju iz performance fees-a, odnosno pristojbi, i dakle 10 milijuna USDT-a imamo u trgovanju uživo, omogućujemo tih 10 milijuna da rastu, vidjet ćemo tu još velike poraste u performansama i u sljedećim mjesecima i kada se brokerstvo dovrši i kada sve bude na mjestu, onda ćemo stvarno moći ubrzati naše performanse i na taj način ćemo omogućiti da taj račun raste. I također želim reći da i nakon što taj model bude uživo, još 10 milijuna će se dodati kako bi se pojačalo, ubrzao rast. Dakle, zadržite svoje originalne tokene nakon originalne isplate. Dakle, ne samo da ćemo isplatiti svima koji sudjeluju u ovoj prodaji tokena, već ćemo također moći i zadržati te tokene i naravno potpuno vjerujemo da će ovaj projekt nastaviti rasti i da će ovaj postati nešto nevjerojatno u budućnosti. Pa ili ja evo dajem tebi riječ. As you speak, I'm looking at it. Evo, samo nešto dodati. Dok si govorio, gledao sam sve ove iznose
koliko smo novaca zaista uspjeli prikupiti i koliko smo potrošili na naknade, da. Imamo jako puno i zaposlenika i cijeli tim koji radi u backstage-u. Dakle, i uspjeli smo svih refundirati za ukupan iznos koliko su potrošili. To govorim zato što su nas mnogi upravo to pitali. Nismo isplatili neki postotak. Bez obzira koliko su uložili, koliko ste uložili, toliko smo i vratili. That's what they're gonna get. Dakle, to je ono koliko su naši, naši članovi dobili. Evo, mislim da ste sve objasnili. Mislim da je sada sve jasno. Ali, Edward, vjerujem da sa ovim slajdom mi smo dali konačan odgovor, jer to je ono što smo najavljivali u Dubaju i neki su naši članovi odlučili uložiti milijun dolara u live trading i želimo kompenzirati ljude koji su uložili od samog početka, prošle 3 godine i vrijeme zaista leti. Ali sa ovim slajdom danas mislim da smo dali konačan odgovor, zato što znamo točno, znate točno kako će se događati isplate. Nećemo isplaćivati 2 ili 3 tama, nego ćemo zbrojiti sve trading profite dok ne dostignemo Forex 15 milijuna od ukupnog iznosa, znači početnih 10 milijuna plus ostatak. I kao što je Jeremy rekao, dodat ćemo još 10 milijuna kako bi ubrzali cijeli ovaj proces. I naša je namjera isplatiti što je prije moguće. Čim budemo mogli, evo, naš je cilj u narednih godinu ili dvije. Ne možemo to garantirati, ne možemo predvidjeti, ali naša čista, iskrena intencija i namjera je da vam se zahvalimo što ste vjerovali u ovaj projekt, kao što je Edward rekao, i da to učinimo u nekom razumnom roku. Već ste isplatili naknade, ali da li će to biti bez te naknade ili cjelokupni izlozi, kao što je Edward rekao, biti će 100%. Uopće nije bitno da ste prodali u međuvremenu neke od vaših Daisy tokena. To uopće ne vodimo računa. Ako ste nešto prodali, to je dobro za vas. A za one koji još uvijek imaju tokene, mi smo i dalje ovdje i dalje razmišljamo o tome šta ćemo napraviti sa Daisy tokenima, zato što Uplift, imamo već jednu licencu, ali nije još uvijek kompletan set licenci spreman. I sa svim licencama koje ćemo dobiti kasnije u Upliftu, ono što smo htjeli učiniti je vrlo slično onome što činimo sa Limitlessom, sa Blockchain Sports. Ali možemo reći da je Uplift djelomično poput Limitlessa. Nemamo još jasne obrise, ali o tome ćemo znati nešto više u budućnosti, jer se zalažemo, trudimo i naše obaveza vas obavijestiti i biti će i to zaista veliki iznos, veliki projekt. I kao što je Edward rekao, u to smo uložili jako puno. Neki članovi su zaradili novac, imamo sa našim projektima, ali sam projekt nije bio profitabilan. Još uvijek imamo neke ljude koji rade na ovom projektu. Dakle, mislim da je to to. Razlog zbog kojeg vjerujem da imamo čitavo tržište koje se okrenulo prema ovome. I sad je na nama da lansiramo. Da smo započeli sa ovim projektom ranije.
Što radimo sada sa Limitlessom i blockchainom je zapravo u pravo vrijeme. Blockchain je tradicionalno velik, ne može biti sam tamo vani, vani na blue marketu, zato što mu treba njihov vlastiti market, njihovo tržište, zato što imamo sve više ljudi koji gledaju nogomet, zbog toga smo se okrenuli Limitlessu, ali evo, bili smo zaista odlični u ovom projektu Blockchain Limit. Evo, zbog toga i razgovaramo sa Alexom i njegovim timom. Dakle, ne govorimo samo o upliftu, možete sve tokene možete ih potražiti na tražilici na internetu i vidjeti koliko ih ima i koliko su zapravo njihove vrijednosti pale. Napravili smo ono što smo mogli, ali bilo je jako teško raditi u nekim situacijama na tržištu s obzirom da se radi o čistom kripto projektu. Ali tu je što je. Sad smo u puno boljoj poziciji. Budućnost izgleda zaista svjetla i nastavit ćemo vas obavještavati o proračunu. Jednom kad budemo imali novi back office, moći ćemo ga redovito ažurirati. Možemo evo, svakoga mjeseca pokazati koliki je ukupan iznos na računu i moći ćete sami biti informirani i vidjeti o čemu se radi. Evo, Jeremy, ako želiš ići na sljedeći slajd. I završni slajd danas. Slajd danas je za vlasnike Daisy Prstenova. Evo, proizvodimo ove zadnje Daisy Prstenove za sve one koji su bili prisutni u ovih proteklih nekoliko mjeseci. Moći ćete pokupiti vaše prstenove u Las Vegasu, u Tokiju ili Budimpeštu. Svi oni koji nisu podigli svoje prstenje, napravit ćemo popis. Mislim da ih ima 40 ili 50 prstenova koji su ovdje i koje moramo podijeliti. Prema tome, evo, mi ćemo te prstenove ponijeti s nama u Tokiju, u Budimpeštu. Znači, Tokio event je ovog vikenda i svi oni koji budu na tom eventu, evo, moći će se javiti i mogu pokupiti svoj prsten. Biti će na raspolaganju za sve one koji su se kvalificirali. Veliki broj vas već je vlasnik svojih prstenova, ali niste bili u mogućnosti ih preuzeti. Ako budete došli u Tokio ili u Budimpeštu, možete preuzeti svoje prstenje. Tokio event je 3. 6. a Budimpešta 8. 6. Evo, imamo dva važna eventa koje slijede i moći ćete dobiti naravno više informacija na našim službenim stranicama. Bio ovaj zaista divan poziv, divan webinar, dobili smo puno informacija za sve. Mogli smo evo prenijeti vam sve novosti za našu zajednicu. Ako bude nekih novih informacija, naravno javit ćemo se putem Telegram kanala. Želim vam se svima zahvaliti što su sudjelovali, što su se spojili, odvojili svoje vrijeme i biti ćemo također slobodni i staviti link na snimani dio ovog webinara i hvala vam svima na pažnji i na sudjelovanju. Lijep pozdrav. See everybody soon. Yeah. Vidimo se svi uskoro, vidimo se sutra, evo ostale, vidimo sljedećeg vikenda i onog drugog poslije, vidimo se u Budimpešti, u Tokiju i naravno 17. kolovoza u Las Vegasu. Limitless2024.com, to je zaista event koji će biti najmoćniji od svih do sada. Hvala svima.